Ja kada govorim gradonačelnik i govorim grad Dubrovnik. Neposredni izbori, dva puta zaredom, građani biraju i predstavlja grad Dubrovnik. I sve što govorim, govorim o gradu Dubrovniku. Riječi mi ne razumijem. Prvi put sam se susreo sa riječi mi na zajedničkom sastanku u Ministarstvu kulture, ja sada citiram posjećanje, a moje sjećanje je dosta jasno. Kada je gospodin Orlić jasno rekao, mi nemamo povjerenje u gradsko vijeće, niti institucije Republike Hrvatske, da će oni dobro upravljati baštinom. Tko smo to mi? Mi je udruga građana i ništa više. Ma naime, prvo moram na gramatiku, malo svrno. A ta gramatika, gospodine gradonačelniče, ima više veze s psihologijom. Jer kako ću govoriti nego u prvom licu jednine ili množine? Onaj ko o sebi govori u trećem licu, o psihologiji bi o tome nešto mogli reći. U gradonačelnikovom podužem izlaganju bit će zanimljivo preslušati tonski zapis. Ali ja sam siguran da je preko 250 puta spomenuta riječ miliona kuna. Jedan put je to bilo 20, jedan put 5, jedan put 8, jedan put 16, ali to miliona puna smo, kuna, to je gotovo jedino što se u njegovom izlaganju čulo. Stječe se dojam iz izlaganja gradonačelnika da zapravo predmet ovog spora nije ono što stoji i u statutu Društva prijatelja Dubrovačke starine, a to je očuvanje i obnova baštine. Predmet jedini isključio ovog spora je, nažalost, raspodjela plijena. Povjeriti nekom drugom svoje vlasništvo. Pa to je, vi ste pripadnik stranke koja je neoliberalna. Vi ste zagovaratelj kapitalizma. Ništa nema normalnije u kapitalizmu nego povjeriti nekom drugom svoje vlasništvo. To se radi, tako se recimo firme se povjeravaju menadžerima, dionice se povjeravaju razno raznim brokerima, a imovina se recimo može, kao što je kolega moj rekao, dati u koncesiju, što vi veoma dobro znate, recimo po pitanju Revelina ili nekih drugih prostora koji su dati u koncesiju. Stavi koji su većina vijećnika iznijela približavaju se onome priči koju sam pred 5 godina počeo jednu utakmicu, jednu borbu, a to je da Dubrovačke zidine trebaju pripasti građanima Dubrovnika kroz grad Dubrovnik i gradsko vijeće. Mislim da je na tome temi i zakon i ovo su ti međukoraci koji se nadam da će vrlo skoro nakon odluke Ustavnog suda, pa bez obzira kako ona bude što je deklaracija jasno rekla, da ćemo mi početi pregovarati.